Jeste dobro? Pardon što kasnije. Da, neko si umišlja da je zvijezda, a? Da ti je stalo do Opena, došao bi ranije, zar ne? O čemu pričaš, Mateo? Nisam nikakva zvijezda, očito mi je stalo, zato i jesam ovdje. Do Opena? Ili do toga da je tvoja prijateljica na pozornici? Napravio bi sve za nju, zar ne? Pa, ja ne moram nikoga siliti da pjeva sa mnom. Što je, Gitar Boy? Smeta ti što je pjevala sa mnom? Popela se na pozornicu jer je htjela. Pripremi se da budeš odbijan. Ne, ti se pripremi kad te... Što se događa? Zašto se svađate? U čemu je problem? Luna, ne brini se. Nešto smo kratko trebali raspraviti, ništa više. Ne, reci mi istinu. Zašto ste se svađali? Čini se da su frajerice došle uvesti reda, a? Što ćete nam pokazati? Ova frajerica će ti pokazati kako se pjeva na Openu. Ništa nije bilo, cure. Neko je zakasnio na vježbu i to je to. A taj neko je Simon. Dobro, prestanite se svađati. Poanta Opena je pjevanje u grupi. Nije toliko teško. U redu, da, nećemo više gubiti vrijeme. Znate kakvi smo mi, dečki. Počnemo pričati, pojave se razmirice, nisu svi navikli na kriterije i nivo kakav se ovdje traži, jel? Možete li ostaviti zahtjevnost po strani i malo se zabaviti? Open nije natjecanje. Dobar savjet, reci to svom prijatelju. Zašto mi ne kažeš samo? Da! Zašto ne slijedite naš primjer? Točno. Ako želite učiti od nas, dođite na našu probu. Dobra ideja. Što je, zvijezdice? Zašto svojoj curi nisi rekao da si pričao o Luni? Frkate, a?